Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći kako ćete na potpuno prirodan i siguran način pomoći zdravlju vašega kuka. I ako pratite emisiju do kraja, saznaćete zašto nastaje artroza kuka, koji su glavni problemi. Reći ću vam iz mog osobnog iskustva zašto nikada nećete izliječiti artrozu kuka i zašto ćete svake godine biti sve gore i gore. Saznaćete točno koji su nutrijenti, minerali, vitamini, koji prirodni lijekovi mogu vama pomoći, čak ću vam dati i preporučene dnevne doze. O tome i puno više u današnjoj emisiji. I moji dragi gledatelji, cilj kao i bilo kojeg oblika liječenja je prirodno liječenje, jer to je nešto što mi radimo od povijesti čovječanstva. Samo u zadnjih 70-80 godina smo zaboravili da je jedina šansa da mi budemo trajno zdravi, jer zapravo najveću nam šansu daje zdrav način života i prirodno liječenje. Artroza kuka ili Cox artroza je kronična bolest koje nastaje zbog dugotrajnih poremećaja biomehaničkih odnosa u funkciji zgloba. Pripada skupini degenerativnih bolesti zglobova. Najzahvaćeniji zglob je upravo zglob kuka. Zglob kuka je spoj bedrene kosti i zdjelice. Jedan je od najstabilnijih i najjačih zglobova u našemu tijelu, a omogućuje kretanje. Izvodi kretnju u svim smjerovima i služi za prijenos težine gornjeg dijela tijela u donje ekstremitete i vrlo je bitan za balans ravnoteže kod kretanja. Zglob kuka podnosi enormna naprezanja tijekom hodanja i kretanja, zbog čega često dolazi do oštećenja zgloba i moguće pojave artroze kuka. Kukovi su zglobovi koje ubrajamo u strukture koje podnose veliki dio opterećenja čovjekove ukupne mase. Zbog toga su izuzetno podložni ozljedama, ali i degenerativnim promjenama. I mi danas živimo u vremenima kada nikad više u povijesti nije bilo osoba koja ima artrotske promjene. Jedan od glavnih razloga zašto se te vaše promjene značajno pogoršavaju, i to vam ja u svojoj ordinaciji gledam zadnjih 25 godina, biti će jako ignoriranje svih vaših simptoma. Simptomi i bolesti, bilo koje bolesti, kada ih primijetite u onim ranim fazama i kada ih počinjete liječiti na prirodan i siguran način, vi nikada u životu nećete imati problema. Međutim, 99% vas će potpunosti ignorirati probleme i onda sljedeći korak je da potpuno pogrešno liječite vaše bolesti. Vjerujte mi, moji dragi gledatelji, ja vam to gledam 25 godina svaki dan, jer liječim pacijente sa artroze, kuka, stotine pacijenata svake godine i ovo praktično svi vi radite. Kod artroze kuka hrskavični materijal se u zglobovima pogoršava zbog trošenja. Artroza kuka ili Cox artroza je bolest zgloba kuka, uzrokovanja trošenjem hrskavice na glavi bedrene kosti ili os femoris, koja se uzglobljava u zdjelicu ili os coxe. Hrskavica stabilizira zglob i štiti ga od oštećenja. Pogoršanje funkcije hrskavice može uzrokovati ograničeno kretanje i jake bolove. Postoje dvije vrste artroze. Primarna artroza je genetski oblik bolesti. Ovaj oblik bolesti može trajati cijeli život bez da bude značajno primijećen, a sekundarna artroza je uzrokovana vanjskim utjecajima kao što su prekomjerna tjelesna težina, lijekovi, loša prehrana, teži fizički napori, starije godine života i mnogo drugih faktora utječe da vi imate ovaj problem. Jako dobro me slušajte, moji dragi gledatelji. Koji su glavni razlozi da imate artrozu kuka? Prvo i osnovno, nakon ignoriranja simptoma imate i vjerojatno izuzetno loš način života. Kao što sam malo prije napomenuo, artroza kuka može biti genetska ili ova sekundarna, međutim daleko najveći broj osoba dobija artrozu kuka radi lošeg načina života. Jedan od najvećih problema će biti prekomjerna tjelesna težina, koju vi desetljećima gomilate u svome tijelu i normalno nakon nekoliko desetaka godina prekomjerne tjelesne težine da ćete početi oštećavati vašu hrskavicu kuka. Jedan od glavnih problema zašto ćete jednog dana završiti kritično u kolicima ili nepokretni biti će kompletno oštećivanje hrskavice samoga kuka. Međutim, ta hrskavica, ona vam ne odlazi
praktično nikada u brzim ili kratkim vremenskim periodima. Vaša hrskavica koljena se uništava godinama, a vi ju uništavate, moji dragi gledatelji. Prekomjerna tjelesna težina. Druga situacija će biti hrana koju konzumirate svaki dan. Kolike vi količine otrova jedete svaki dan i obožavate ih jesti i onda se pitate jednoga dana zašto imam artrozu kuka. Jer određeni minerali i vitamini vama jednostavno trebaju u tijelu. Jer mi praktično niti jedan mineral, niti jedan vitamin ne možemo proizvesti u našem tijelu samostalno. Što znači da ih moramo uzimati putem hrane i namirnica ili ekstremno kvalitetnih dodataka prehrane. Nažalost, modern čovjek i moderna dijeta vam je bazirana na najvećim otrovima u povijesti. I mi njih apsolutno obožavamo jesti. Vi kad odete u dućan, kad odete u restoran, 99% namirnica koje vi jedete obožavate. I to industrije itekako dobro znaju, jer na vašim, ajmo tako reći, nerazmišljanjima, needuciranjima zarađuju trilijone dolara ili eura godišnje. I vi samo dalje nastavite jesti brzu hranu, lošu hranu, hranu krcatu šećerima i bit ćete u katastrofalnoj situaciji. Još jedna informacija. Za Boga miloga, moji dragi gledatelji, ako vi idete kod jednoga doktora, pa vama nije bolje, pa idete kod drugog, trećeg, petog, ili vi uzimate najčešće lijekove, tablete, injekcije i vama nikada nije bolje, zašto vi dalje se liječite sa tabletama, injekcijama, operacijama? Zar vi ne znate da postoji stotine i stotine prirodnih lijekova koji vama mogu pomoći bez ikakve nuspojave? Ja vam ovo gledam, rekao sam, 25 godina. I najčešće mi dođete u moju ordinaciju kada imate najzadnje faze artroze kuka i onda jednostavno tražite pomoć kada je skoro ili gotovo nemoguće. Još jednom napominjem, ja u 25 godina rada sa pacijentima nisam vidio da se netko izliječio operacijama, injekcijama i tabletama. Ajde, molim vas, ako imate hrabrosti, komentirajte dolje ispod video zapisa. Koliko lijekova pijete i da li ste vi ikada bili bolji od tih lijekova koji konzumirate? Ono što vi ne znate, vi kada pijete bilo koji lijek, on je vama napravljen da u kratkom vremenskom periodu, ili barem velika većina, da pomalo olakšaju tegobe. U najvećem broju slučajeva vi ćete imati bolove, otekline, ukočenost ili tešku pokretljivost, i vi dobite nekakav lijek koji će vama sat, 2, 3 ili ne znam, možda čak i više olakšati tegobe. Agresivnije metode su vam one injekcije što vi redovito dobivate, koji vam blokiraju osjet. Dakle, vama nijedna injekcija ne liječi vaš problem. Ajde, molim vas, moji dragi gledatelji, pokušajte se osvijestiti. Vi ako dobijete injekciju i vama je bolje tjedan, 2, 3, ne znači da je vama netko izliječio artrozu kuka. To samo znači da su kemikalije ušle u vaš zglob kuka i zablokirale su na svoj kemijski način osjećaj bolova i sl. I čim kemikalije prestanu djelovati, što se događa? Događa se da se vama situacija vraća i da bude sve gore, gore i gore. Ajde, zapamtite, vi ako pijete tablete, injekcije, ne znam, slično, i vama nije bolje u roku tjedan, 2, 3, mjesec, 2, 3, molim vas, nemojte to raditi. Ja, kažem, u životu ovo nisam vidio. Isto tako, genetska predispozicija, starije godine života puno utječe na to da vi imate artrozu kuka. Obilježja artroze kuka tipična su za artrozu bilo kojeg zgloba u tijelu. Specifičnost artroze kuka je ta što njezina nastanak se odvija u dvije faze. Fazu preartroze i artroze. Faza preartroze većinom je teško prepoznati klinički, jednostavno rečeno. U toj fazi nastupaju početne promjene u zglobu kuka koje će dovesti do prave artroze, ali još uvijek nema simptoma bolesti ili su oni zanemarivi. Prave degenerativne promjene na zglobu dovešće do pojava prvih simptoma. I kada govorimo o simptomima, artroza najčešće započinje neprimjetnim i sporo progredirajućim simptomima poput umora i povremene bolnosti. Sve se više smanjuje opseg pokreta u kuku, okolni mišići atrofiraju te se javlja šepanje. Glavni simptom artroze kuka je bol u kuku, koja se javlja u početku prilikom hodanja, a kada je bolest napredovala, javlja se u trenutku mirovanja. Bol započinje u trenutku kada bolesnik započinje prvih nekoliko koraka u danu, odnosno nakon faze mirovanja. Sve dok se zglob ne razgiba, onda mu je ograničena pokretljivost, a često osoba osjeti bol u trenutku kada oblači cipele ili slično. Kasnije se javlja stalna bol prilikom kretanja, čak i u mirovanju, uz napredovala faza bolesti, krepitacija, zvuk pusketanja zgloba, te dolazi do otežanog kretanja. No što vam htio preporučiti, znate kada ćete znati da već imate rane faze artroze kuka i kada ih morate početi rješavati?
biti će prvi rani jutarnji sati, što znači konkretno kada se ustanete rano ujutro i vidite da ne možete normalno hoditi, osjećate određenu bol, ukočenost i određene tegobe u samome kuku i to bi vam mogao značiti. Situacija ako se događa tjednima zaredom, dakle lako moguće da imate artrozu kuka. Vi najčešće kada prohodate u ranim fazama, prvih nekoliko koraka, možda će vam trajati 5 minuta, vi se rashodate, razgibate, vi tokom dana funkcionirate kako treba. Što se više na rano jutarnje tegobe pojačavaju, pa vam traju pola sata, sat vremena i duže, dakle vaša artroza kuka ide na gore. Još jednom napominjem, nećete liječiti artrozu kuka tabletama, injekcijama ili operacijama, to su vam najzadnje stvari. Postoji more prirodnih lijekova i zdrav način života će vas dovesti do toga da budete zdravi. Ne može vas dovesti kemikalije, da ne radite ništa na svome tijelu, specijalno što ništa ne znate i ne educirate se dovoljno o zdravom načinu života. Kako bolest napreduje, bol se širi ponekad do koljena, a pokreti poput savijanja i penjanja stepenicama postaju teži i bolniji. U odnosu na zdravi zglob, u zglobu pogođenom artrozom nalazimo suženje zglobnog prostora, degeneraciju hrskavice, koštane izdanke ili osteofite, te sklerozaciju koštanog tkiva u neposrednoj okolini zgloba. Ponekad uz pojavu cističnih tvorbi. Zbog specifičnosti u živčanoj inervaciji zgloba, ponekad se javlja prenesena bol u koljeno, pa se iz tog razloga kod svake boli u koljenu važno provjeriti kako je stanje u kuku. Brzo napredovanje artroze kuka znači da će se sav materijal hrskavice pokvariti u doglednoj budućnosti, tada nezaštićeni krajevi kostiju treće se jedan od drugi, što obično uzrokuje teško ograničenu bol i kretanje. Još jednom napominjem, vaša hrskavica je u najvećem broju uzroka zašto imate artrozu. Vi ne možete sebe dovesti da vama se hrskavica kompletno izbrise iz vašega tijela. Kao što sam malo prije napomenuo, hrskavica nestaje u roku 2, 3, nego vam nestaje najčešće u roku nekoliko godina. A šta vi radite u toku nekoliko godina? Ajde pišite dolje ispod videozapisa, molim vas da vidimo kako se vi liječite. I kao što sam rekao mnogo puta na mom kanalu, ja prve bi osobno pacijente liječio sa tabletama, injekcijama i slično da sam vidio da pomažu. Nažalost, ja svaki dan gledam suprotno, zato obožavam zdrav način života i prirodno liječenje, jer sam na taj način izliječio tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta i znam sigurno da je jedina šansa da ikad budete zdravi, da imate ciljane programe prirodnih liječenja i da u svoje tijelo unisite cijeljene prirodne lijekove. Ono što bih htio napomenuti, kako ćemo zapravo liječiti i spriječiti artrozu kuka da ona ne odlazi u nekakve enormne loše situacije. Prije krenimo od vitamina. Najvažniji vitamin koji vam treba je vitamin B3. Vitamin B3 koji se naziva i niacin. To je važan vitamin koji mijenja lipide i topiv u vodi. Nevjerojatnu ulogu ima u pretvorbi ugljikohidrata, masti i proteina u gorivo za stanice. Promiče zdravlje stanica i štiti naš DNA. Istraživanja pokazuju da značajno štiti od raka grla i ždrijela. Vitamin B3 je važan vitamin za održavanje zdravog srca i metabolizma, plus pomaže u ravnoteži kolesterola u krvi. Osim toga pomaže kod funkcije mozga, zdravlja kože, pa čak i sprječavanja i liječenja samoga dijabetesa. Minerali i vitamini praktično svaki, rekli smo, mi njih u tijelu ne možemo proizvesti, ali oni su ključni da mi išta, zapravo da naše tijelo zdravo funkcionira. I nemojte biti naivni misleći da vama ne trebaju minerali i vitamini. Zašto? Za Boga miloga. Vi kada pojedete hamburger, picu ili ne znam bilo koju lošu namirnicu, pijete alkohol, pušite cigarete, ali vi u vaše tijelo ubacujete minerale i vitamine ili nešto sasvim drugo koji uništava minerale i vitamine u tijelu. Ono što morate voditi računa, vitamin B3 ima mnoge zdravstvene blagodati o kojima sam puno puta pričao na mome kanalu. Za danas vam je najbitnije da zapamtite da je ovo vitamin koji potiče zdravlje zglobova, a danas razmišljamo o zglobu kuka. Istraživanja pokazuju da vitamin B3 učinkovito poboljšava pokretljivost zgloba. Zapravo studije su otkrile da povećani unos niacina može biti povezan sa stanjima poput artroze kuka. Kao tretman za osteoartritis ili bol u kostovima i zglobovima, niacin se obično prepisuje u visokim dozama zbog svojih protuupalnih učinaka. Smanjenje upale,
može pomoći smanjiti simptome artritisa i pomoći u funkciji zgloba na prirodan i siguran način. Mi danas jako dobro znamo, i to sam vidio puno puta u svojoj praksi, vitamin B3, kada ga uzimate uz ekstremno kvalitetne dodatke prehrani i namirnice koje su bogate vitaminom B3, imate dobru šansu smanjiti razinu onih simptoma artroze kuka i na potpuno prirodan i siguran način. Koja je hrana i koji su preporučene dnevne doze ovoga vitamina? Prije svega preporučene dnevne doze niacina za odrasle su muškarci 16 mg dnevno, žene 14 mg dnevno, trudnice i dojilje 17 do 18 mg dnevno. Hrana bogata vitaminom B3 će biti organska piletina, pileća prsa, tuna, puretina, losos, inčuni, govedina, kikiriki, avokado, smjeđa riža, cjelovite žitarice, gljive, grašak i batat. Ovo je dakle moja prva preporuka, bit će apsolutno vitamin B3. Drugi vitamin koji vam apsolutno treba za vašu artrozu kuka biti će nešto što se naziva vitamin B6. Vitamin B6 od proizvodnje crvenih stanica do pretvaranja hrane u gorivo, do jačanja raspoloženja i imuniteta. Potencijalni prednosti vitamina B6 i ključni način na koji ovaj vitamin topiv u vodi utječe na naše zdravlje su neusporedivi. Djeluje zajedno s drugim vitaminima i mineralima u tijelu kako bi optimizirao gotovo svaki aspekt zdravlja i podržavao zdravlju funkciju jetre, krvnih stanica, kože, očiju, živčanog sustava i šire, kako bi se osjećali najbolje što možete. Vitamin B6 također pomaže tijelu u održavanju zdravog živčanog sustava. Proizvodi hemoglobin koji prenosi kisik u crvenim krvnim stanicama u cijelome tijelu. Pomaže u osiguravanju energiju iz hrane koju jedemo, radi na uravnoteženju razine šećera u krvi i djeluje kao prirodni analgetik, pojačava raspoloženje i također poboljšava imunitet povećanjem sinteze antitijela koji se koriste za zaštitu tijela. U situaciji uvijek tražimo visoko kvalitetne dodatke prehrani, što je super, međutim želim da znate da postoje namirnice koje su krcate vitaminom B6 i ako ih vi uzimate, a imate artrozu kuka, možete si značajno poboljšati vaše stanje. Preporučena dnevna doza vitamina B6 za muškarce i žene ispod 50 godina je 1,3 mg dnevno. Muškarci iznad 50 godina 1,7 mg dnevno, žene iznad 50 godina 1,5 mg dnevno. Hrana bogata vitaminom B6 su organska goveđa jetra, organska pileća prsa, organsko mlijeko, organska rikota, sir, losos, tuna, jaja, organska leća, jetra, mrkva, špinat, batat, zeleni grašak, banane, slanutak, avokado, luk, pistacije, kestenje, lubenica, bazga, mango, ananas, marelice i grožđe enormno su bitni. Uvijek vam preporučujem, najčešće jedete katastrofalnu hranu. Imate ovdje sad 30-40 namirnica koje možete jesti da su krcate vitaminom B6 ili B3 i naravno iz svojih znanih razloga to nikada ne jedete. Ono što u najjednostavnijoj verziji si možete pomoći, morate pronaći ekstremno kvalitetne dodatke prehrane, vitamina B3 i B6 i onda ih možete uzimati recimo u obliku kapsula, tableta, praha i slično i možete si pomoći na pravilan način. Koji su minerali koji igraju ključnu ulogu u zdravlju vaše samoga kuka? Prije svega razmišljate o magneziju. Magnezij je vjerojatno najvažniji mineral u tijelu, zbog čega nedostatak magnezija može biti veliki problem. Ne samo da magnezij pomaže u regulaciji kalcija, kalija i natrija, već je neophodan za zdravlje stanica i kritična je komponenta više od 300 biokemijskih funkcija u tijelu. Čak i glutation, najmoćniji antioksidans vašega tijela, koji je nazvan glavnim antioksidansom, zahtjeva magnezij za svoju sintezu. Nažalost, većina ljudi nije svjesna, a milijuni svakodnevno pate od nedostatka magnezija da to ne znaju. Otprilike 80% ljudi ima nisku razinu magnezija, pa su vam šanse da vam vjerojatno nedostaje jako velike. Imajte na umu, samo 1% magnezija u vašem tijelu se nalazi u krvotoku, tako da često možete imati manjak, a se ne bi otkrio uobičajenim krvnim testom.
I zašto imate pogoršanje artroze kuka? Pa zato što, moji dragi gledatelji, vam fali magnezija, vi da toga niste svjesni. Ne znate koji su simptomi nedostatka, nikad ne radite naravno pretrage koje bi vam utvrdile da li možda vam nema magnezija. Međutim, rekao sam i na početku emisije, postoji jako veliki problemi sa lijekovima koje vi redovito pijete. I sad ću vam reći koji je utjecaj određenih lijekova, njih je puno više na sami magnezij i zašto imate pogoršanje artroze kuka kada pijete određene vrste lijekova. Morate voditi računa o tome da mnoge osobe uzimaju lijekove svaki dan. Posebno lijekove koji se nazivaju diuretici i blokatori protonske pumpe, koji uništavaju magnezij u našem tijelu. Kroničan nedostatak magnezija se često vidi kod dijabetičara, visokog krvnog tlaka, bolesti srca, migrena, grčeva, teških menstruacija, depresije, osteoporoze, astme. Kao što sam malo prije rekao, preko 300 enzima u tijelu ne može normalno funkcionirati ako nema magnezija. 60% magnezija se nalazi u kostima, 30% u mišićima i mekim tkivima, 6 do 7% unutar stanica, oko 1% u krvi. Magnezij je uključen u metabolizam ugljikohidrata i masti i proizvodnji DNA i RNA i ostalih proteina. Aktivno pomaže signalizaciji stanica, živaca, mišićnim kontrakcijama te funkciji srca. Smanjuje visoki krvni tlak i opušta krvne žile. Sprečava aritmije, nastanak krvnih ugrušaka, sprečava nastanak dijabetesa i pomaže dijabetičarima. Kada šećer u krvi raste, osoba više mokre i na taj način izbacuju magnezij iz tijela. Magnezij smanjuje upalu, smanjuje razinu C reaktivnog proteina, što je bitno za srce, dijabetes, osteoporozu, artritis, rak i depresiju. I znate šta, ovo vam je u najjednostavnijim i kraćim verzijama što radi magnezij. Morate shvatiti kada ga nemate, mnoge funkcije vašeg tijela ne radi kako treba. I kao što sam rekao malo prije, lijekovi imaju more nuspojava, zato je jako opasno ih uzimati na dugi vremenski period. Vama, kada vaši doktori prepisuju lijekove, ako imate hrabrosti, pitajte ih da i ti lijekovi imaju nuspojave. Najčešće će vam reći da odete iz ordinacije bez nikakvog razmišljanja da li vama može utjecati neki lijek negativno na vaše zdravlje. Ono što u najmanju ruku možete napraviti je da pročitate one liste, onih stotine nuspojava lijekova koje pijete. I nemojte zatvarati oči. Zašto hodate slijepi kroz svijet? Aj, molim vas, moji dragi gledatelji. Zašto ste toliko bolesni? Zato što vjerujete, kako bi vam rekao, u neke situacije što vama značajno pogoršavaju zdravlje. A specijalno ne želite vjerovati da vama, recimo, u vaši doktori ne liječe vas kako treba. Vi sami morate vidjeti, ako netko vam radi nešto kako treba, vi ćete biti zdravi i nećete biti bolesni. A vi ako ste kontinuirano bolesni, ako pijete 10 lijekova svaki dan i pijete godinama, što možete očekivati, moji dragi gledatelji, vašemu zdravlju? Možete očekivati rapidno pogoršavanje zdravlja i to morate voditi računa. Magnezij ima još mnoge druge zdravstvene blagodati. Koja je preporučena dnevna doza? To će biti oko 1000 mg dnevno. Ako imate artrozu kuka, hrana bogata magnezijem su špinat, grah, avokado, sjemenke suncokreta, bademi, organska soja, organski kikiriki, cjelovite žitarice, tamna čokolada, orašasti plodovi. Uz magnezij vam naravno treba i kalcij, 1500 do 2000 mg dnevno, cink 50 mg dnevno i bakar 3 mg dnevno. Dakle, za zdravlje kuka osigurajte si hranu bogatu vitaminom B3, B6, magnezijem, kalcijem, cinkom i bakrom i to su za Boga miloga nutrijenti koje vama trebaju. Jeste me čuli, moji dragi gledatelji? Vi naravno ništa od toga nećete raditi. Vi ćete i dalje ići po svome, ništa nećete napraviti po pitanju vašeg zdravlja. I znate šta vam je još ključ u vašemu zdravlju? Rekao sam, ne ignorirajte simptome, nemojte se liječiti na pogrešan način. Kako znate da se liječite na pogrešan način? Zato što vam je sve gore i gore. I nemojte si utvarati da znate što je zdrav način života. Ne znate. Praktično nitko ne zna. Vaši doktori ne znaju, a specijalno vi ne znate o ničemu. Ja izučavam i radim s pacijentima sa prirodnim liječenjima i određenim medicinskim metodama preko 25 godina. Ja jednom u životu nisam čuo u ordinaciji, zapravo nisam upoznao osobu koji zna zdravo živjeti. Znate kako ćete znati da zdravo živite? Jer ćete biti zdravi. Vi nećete biti bolesni i piti lijekovi da živite zdravo. Nemoguće. I stvarno mi ja htio skrenuti pozornost. Da bi išta znali morate se educirati.
Kako se educiramo? Ako već niste završili fakultete, studije, ako se ne educirate tokom života, imate, kao što sam ja, imate puno osoba koji se trude putem interneta vas educirati, ali to je minimalni dio što vam treba. Ono što bi vam puno više preporučio je da uzimate i da počnete čitati knjige. Uzmite, kupite za Boga miloga knjigu i pročitajte nešto o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. Kad pročitate jednu knjigu, bit ćete malo bolji. Kad pročitate 10 knjiga, bit ćete još bolji. Kad pročitate 1000 knjiga, onda ćete znati prilično dobro što bi vam moglo pomoći vašemu tijelu. I onda nećete doći do te situacije da slijepi i bez neznanja hodate kroz svijet. I onda vi odlučujete što je za vas dobro. Međutim, to, nažalost, nitko od vas neće raditi. Ključ je da onda pronađete medicinskog stručnjaka koji želi vama pomoći zapravo. A prije svega da vam nudi liječenje koje vam ne može naškoditi. Zdrav način života, prirodni lijekovi i sa ciljanim uputama kako to trebate raditi, onda ćete im biti zdravi. A svi vi ostali dalje gutajte tablete, mašite se kremama, ne znam, operirajte se i slično i nažalost nećete dobro završiti. Međutim, mi živimo u vremenima, tako moji dragi gledatelji, sve je bitnije osim zdravlja. Ja vam to stvarno dugo gledamo, zdravlje na zadnjem mjestu. I trgovine, i dućani, i torbice, i putovanja, i hrana za Boga miloga. Zašto ne bi svaki dan jeli u restoranu? Sve je bitnije osim zdravlja. I kad zdravlje dođe prilikom kraja, najčešće tu nema nikakve pomoći i onda živite kako živite. Koji prirodni lijekovi vam mogu pomoći? Prije svega bromelain. Uzima se 3 puta dnevno po uputama na ambalaži proizvoda. Hondroitin 500 do 1000 mg dnevno. Esencijalne masne kiseline uzimaju se 2 puta dnevno po uputama. Glukozamin koji je izvanredan prirodni lijek za kukove. N-acetilglukozamin 500 do 1000 mg dnevno i MSM 500 do 1000 mg dnevno. Evo još jedna informacija pri kraju emisije. Ovo su prirodni lijekovi koji će vam pomoći, ali oni vam nikada ne mogu pomoći kada vi imate ekstremno loš način života. Vi ako pijete, ne znam, glukozamin, bromelain i pijete lijekove, zaboravite da će vam biti bolje. Vi ako pijete ciljane prirodne lijekove i jedete katastrofalnu hranu, zaboravite da će vam biti bolje. Vi ako ništa u vašem životu ne promijenite na zdrav način života, nikad vam neće biti bolje. Nemojte biti naivni da vaše zdravlje dolazi samo tako i preko noći kada ste ga uništavali desetljećima. Uništavate zdravlje desetljećima i onda očekujete da će se situacija pogoršati u roku tjedan, 2 ili mjesec dana. Ne može. Dakle, ne može. Uništili ste zdravlje i tu ste di ste, moji dragi gledatelji. Vi toga, nažalost, nitko nije svjestan. Meni nije jasno, ja vam 5 godina vas educiram i da mi dnevno dođe po 500 upita za liječenje i svi ste isti. Svi liječite se tabletama, injekcijama, operacijama, ništa ne radite po pitanju zdravog načina života i onda se pitate zašto ste bolesti. Normalno da ste bolesti, bilo bi puno čudnije da ste zdravi. I još jedna informacija za kraj. Prirodni lijekovi, čak kada ih nađete i ako ih na pamet uzimate, najčešće će raditi grešku. Zašto radite grešku? Kao i sve industrije, tako i industrije dodataka prehrani, cilj im je da zarade što je više moguće novaca, a da bi vi nešto zaradili, onda morate napraviti super jeftin proizvod i vama prodavati pod nešto da je to dobro. 95 do 99% prirodnih lijekova koje vi kupujete su kompletno smeće i nemaju nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Zašto su loši? Zato što su napravljeni od herbicida, pesticida, kemikalija i drugih supstanci i onda vi uzmete prirodni lijek i onda mislite da će vam čudno nestati jer je ta situacija, eto tako. Čuli ste ovdje kod mene 10 prirodnih lijekova, onda kupite bromelain, a kupite ekstremno loše kvalitete. Nemojte očekivati da bi išta poboljšali, vi morate kupiti visoko kvalitetne dodatke prehrani. A oni moraju biti organski proizvod i koji prilikom proizvodnje u sebi nije imao nikakve kemikalije, supstance koje oni najčešće stavljaju. Takvih proizvođača na svijetu ima, nema ih puno, ali morate znati i dovoljno se educirati da znate koji su najbolji svjetski proizvođači prirodnih lijekova. Inače, kao i svi ostali, bacate novce. Još jednom za kraj. Svi koji kupujete tablete, kreme, injekcije, bacate novce. A vi ako ne vjerujete, ako vjerujete reklamama, vjerujete, ne znam, ovima kojima vas nameću, ja vam osobno kažem 100% je situacija loša i da samo uzmete, bacate novce. Samo ako imate direktne upute o zdravom načinu života, ako imate znanja koji su najbolji ciljani prirodni lijekovi, bit ćete bolje. Svi ostali očekujete mizeriju života, teške bolesti i na kraju krajeva operacije, nepokretnost i slično. Rekao sam, to svaki dan gledam i praktično svaka osoba tako završi.
Za kraj emisije bih vam htio, moji dragi gledatelji, pročitati nešto iz Biblije. Ovo je Evanđelje po Mateju 6.2. Milostinja. Zato kada daješ milostinju, ne trubi pred sobom, kako to čine licemjeri po sinagogama i ulicama, da ih slave ljudi. Zaista kažem vam, već su primili svoju plaću. Kada ti daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što ti čini desnica, kako bi tvoja milostinja bila tajna. Otac tvoj koji vidi u tajnosti uzvratit će ti. Matej 6.5. Molitva. Kada molite, ne budite licemjeri koji se vole upadno moliti u sinagogama i na raskrižjima, da ih vide ljudi. Zaista kažem vam, već su primili svoju plaću. A ti kada moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata te se pomoli Ocu svome u tajnosti, pa će ti Otac platiti tvoj koji vidite u tajnosti. Ja vam cijeli svoj život živim u vjeri i to je moj dio zašto na kraju krajeva i pomažem velikom broju osoba. Ja ništa u životu ne bi napravio bez vođenja Isusa Krista, Boga, vjere u katoličku crkvu i specijalno čitanje redovito Biblije. Mi smo danas u životu, nažalost, okrenuti puno onim lošim starama, tami, svim onim lošim situacijama koje se događaju, međutim u zadnjih 1 godinu dana ponovo se počinje vraćati svijest ono što je bitno u životu. Od svih ovih zdravog načina života, prirodnih lijekova, vama itekako treba duhovna pomoć Boga Isusa Krista. I zato ćete čuti od mene redovito na kraju emisije citate iz Biblije, bi vas htio učiti, svi vi koji ste zaboravili, koji nikada niste čitali, zašto je enormna mudrost u samoj Bibliji. Hvala moji dragi gledatelji što me pratite, pratite me i dalje. Do druge emisije želim vam lijep i ugodan pozdrav, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se. Želim vam preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove, uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka.